Hvaljen Isus i Marija. Čudesna vijest iz Turske. Oni kontejneri koji su se koristili u Dubaju kako bi smjestili navijače, sada su poslani za Tursku. Evo, nemamo informacije za Siriju, ali imamo informacije da su u Tursku poslani oko 10.000 njih. I to je zaista prelijepa gesta toj državi gdje je trenutno najpotrebnije da se ljudima koliko toliko omogući normalan život. Evo, i dalje pozivam od srca na molitvu svim ljudima dobre volje. Upućujemo apel svima onima i zahvaljujemo unaprijed za sve vas koji ste molili krunicu, strelovitu molitvu, neku dužu molitvu, ili otišli na misu ili postom prikazali nakane za spas duša onih koji su napustili svijet, i naravno da dragi Bog da snage onima koji su ostali. Evo, ne možemo ni zamisliti kakve borbe imaju, ali možemo barem ovako na neki način s kršćanske strane pozvati na molitvu. Poziv na molitvu jest važan jer molitva je bitna. Vidimo na primjer Gospa iz Međugorja koliko puta pokazuje na molitvu. Molite, molite, molite. Ali ovo nije samo poziv na molitvu. Ovo je apel za sve nas na poziv za promjenu. Jer vidimo ova bolest koja nas je zaključavala u kućama. Onda vidimo ovaj sukob dio zemalja koji se može raširiti na cijeli svijet. I sada ovo. Jasno su to znakovi posljednjeg vremena koji su već napisani u Bibliji. Da ne možemo biti tvrda srca i stalno tvrdo, uporno govoriti da je to sve slučajno. Ništa nije slučajno. Evo, vi koji ste u vjeri, hvala vam od srca, a vi koji možda ne vjerujete ili ne živite Boga, evo, slučajno ste ušli ovim videom, jer je ovo na neki način i video vijest i obavijest. Evo, apeliram, vjerujte da Bog postoji, vjerujte da postoji borba između dobra i zla, duhovni svijet je stvaran, taj svijet je stvarniji nego ovaj naš sada. Evo, ne znam kako drugačije nego molitvom, apelom i drugačijim pozivima na molitvu, govoriti cijelom svijetu da se obrati, spasi, jer da zaista ovo jesu znakovi posljednjeg vremena. I naravno pohvaliti sve one države koji su do sad pripomogli i Turskoj i Siriji. Netko je također napisao, a zašto se Siriju ne pomažu mjerama kao u Turskoj? Ne možemo jednostavno govoriti o tome, ali navodno da je kod njih vlada drugačija politika. Evo, samo to. Dakle, onda molite i za njihovu vodeće ljude da zaista otvore širom granice i naravno za one koji mogu i žele pomoći da dođu i do njih, jer sigurno ne postoji velika želja i volja da se i tamo pomogne. Evo, svaki ljudski život je bitan i nemojmo misliti da su te dvije zemlje išta grešniji od nas. Svakome se ovo može dogoditi, svi smo mi pod istim krovom, kako bi rekli. Evo, pozivat ćemo i dalje apelirati na molitvu i moliti za razumijevanje svim ovim videima. Nešto ćemo uvijek možda krivo izgovoriti, krivo reći, ali evo, nakana će uvijek ostati ista, apel molitve i taj poziv na obraćenje cijelog svijeta kako bi zaista bili jedna obitelj kako nas je Isus i zamislio. Evo, svako dobro vam od srca želimo. Ovo su naravno i vjerski savjeti, stoga molite se Duhu Svetom za vodstvo i sve odluke koje radite. Božji Gospin blagoslov vam od srca želimo.